večer svim ljubiteljima kulture. Magazin Kun Večeras donosi priču o 14. izdanju Pravo ljudski film festivala koji je u Sarajevu počeo 27. novembra. O izazovima organizacije jednog ovakvog neprofitabilnog festivala razgovarali smo sa direktoricom festivala u ugodnom ambijentu Historijskog muzeja Bosne i Hercegovine. Posjetili smo na njegovom kraju i sajam knjiga Knjige u Nišama, koji je u Sarajevskom Bošnjačkom kulturnom centru ponudio raznovrstan program. Razgovarali smo i sa fotografkinjom Vanjom Lisac povodom njene izložbe Faces, koja je publici predstavljena u fotogaleriji Jelićeva. Tu su i naše stalne rubrike Minuta za nauku, gdje ovog puta govorimo o problemu smoga i zagađenja. U Sarajevu traje 14. izdanje Pravo ljudski film festivala. Vanredni program posvećen temi okoliša privremeno ukida gotovo tradicionalne selekcije ovog festivala kreativnog dokumentarnog filma, te donosi obimnu retrospektivu koja najvažniji izazov čovječanstva sagledava iz različitih uglova. Kako su organizatori 14. Pravo ljudski film festivala na njegovom otvaranju istakli, ovaj festival se održava krajem novembra i početkom decembra, što je ujedno i početak sezone enormne zagađenosti, kada Sarajevo postaje jedan od najzagađenijih gradova na svijetu. Stoga je program festivala usmjeren na propitivanje ovog problema filmskim jezikom. Ovo nije moj prvi put u Sarajevu i na Pravo ljudski. Poštujem ovaj festival jer je hrabar i donosi eksperimentalnije filmove i zapravo pravi presek najboljih filmova iz prethodne 2 godine. Do sada nisam videla puno filmova, videla sam samo 2 filma, tako da očekujem da ću biti prijatno iznenađena. Iz Pravo ljudski film festivala smatraju da je došlo vrijeme da se ozbiljnije kao društvo pozabavimo ovom temom, te da se o problemu zagađenja ne govori samo kroz komentare na društvenim mrežama, nego da se pokuša pokrenuti ozbiljnija javna debata o tome koja je naša uloga u nastojanjima da se ovaj problem pokuša riješiti. Nikad prije nisam bio na ovom festivalu, ali sam ga sa mnogo interesa pratio. To je selektirani program što mi filmski autori i filmski gledatelji jako cijenimo. Program koji ima smisla i čiji filmovi ostvaruju međusobni dijalog. Mislim da festival obraća posebnu pažnju na društvena pitanja i probleme, te također probleme reprezentacije stvarnosti. Za dokumentariste je posebno važno kako predstaviti svijet. To je pitanje o kojem neprekidno razmišljamo. Festival na određen način reagira i na talas koji je pokrenula mlada švedska aktivistica Greta Thunberg, uspjevši da učini ono što nisu uspjeli naučnici, intelektualci, filozofi i umjetnici, da uzburka javnost. Greta nije, kako ističu organizatori festivala, kazala ništa što nauka i umjetnost ne govore već odavno, ali je ovaj put iz nekog razloga uspjela i to je važno. A zašto se Pravo ljudski film festival ove godine bavi pitanjima okoliša, klimatskim promjenama i ekologijom, otkriva nam direktorica festivala Kumjana Novakova. Dobro večer Kumjana, hvala vam što ste prihvatili gostovanje u našem magazinu. Hvala što ste me pozvali. Traje 14. izdanje Pravo ljudski film festivala. U odnosu na ranije izdanja programska selekcija je nešto drugačija. Rekao bih da se u određenom smislu ad hoc reaguje na neke aktuelne stvari. Dakle, u fokusu je pitanje klimatskih promjena i uopšte ekološke teme koje nas opterećavaju. Zašto ste se odlučili za takvu selekciju ove godine i šta ona donosi u pogledu filmova koji se prikazuju? Pa, zapravo dok smo pripremali izdanje, ovogodišnje izdanje, nekako se po prvi put desila globalna diskusija po temi klimatskih promjena, odnosno okolišnih pitanja. To je vrlo interesantno, desilo se nakon reakcije te mlade, hrabre žene Grete Thunberg. I u tom trenutku, moram biti iskrena, u tom trenutku uopće nismo razmišljali je li okoliš tema kojom se trebamo kompletnim festivalom, odnosno programom baviti, ili da to uradimo kao što radimo svake godine. Pravo ljudski svake godine ima par filmova koji su Green Docs, kako ih u tom nekom svijetu dokumentarnog filma nazivaju. Međutim, ono što je bilo nama važno od svih reakcija oko Grete i o Grete je bilo da taj rezultat, da je okoliš, da su klimatske promjene odjedanputa postali tema. Znači, svi smo postali nekako svjesni šta se zapravo dešava. I nekad krajem ljeta, kad smo zapravo i htjeli da sve te filmove koje smo pregledali, o kojima smo razgovarali, da ih nekako pretočimo i artikulišemo u konkretan program, onda smo shvatili da zapravo nema ni jedne druge teme koja je važnija u ovom trenutku, a koja se tiče sviju nas. Mi se ne bavimo konkretno samo klimatskim promjenama, ne bavimo se samo zagađenjem zraka, ne bavimo se samo gubljenjem šuma, jer pored Grete desio se i Amazon ove godine. Bavimo se svim tim temama i program je tako i naslov programa je okolišno, društveno, mentalno. Budući da taj stav odnosa prema okoliša definira i stav prema javnom, ili stav prema javnom definiše i naš stav prema okolišu i stav prema samim sebe. Tako da, eto, to je neka geneza ovogodišnjeg festivala. Budući da je tema kompleksna, ona ne bi mogla trpiti ostale naše programe, pa je tako smo i donijeli odluku da zapravo bukvalno ukinemo sve klasične žanrovske ili formalne programe koje prate filmski jezik i da ostane jedino taj takmičarski program za nove autore, budući da je tu koncept i selekcija prati vrijednosti koje se artikulišu u retrospektivnom. Znači, oni su uzajamno se nadopunjavaju takmičarski program i taj retrospektivni program. Tako da, eto, 14. izdanje donosi dva glavna programa i dva filma kojih svrštavamo kao specijalni program, ne zato što nisu programski povezani sa retrospektivom, već zato što je nama važno da artikulišemo da, na primjer, jedan film je o rodnoj jednakosti, da to naglasimo, kao što radimo i svake godine. Pravo ljudski film festival, dakle, već 14 godina uspjeva opstati, iako se ne radi, dakle, o festivalu koji donosi mainstream filmsku produkciju i nema, dakle, crvenih tepiha, nego su u fokusu neke, dakle, krucijalne teme sa kojima se susrećemo u današnjem svijetu. Koliko je, s obzirom da se radi, dakle, o neprofitabilnom festivalu, koliko je teško sklopiti jedan takav festival i u onom finansijskom, ali i u svakako umjetničkom, kulturnom smislu? Pa, mi smo zapravo možda na taj dio i najponosniji, da je to priča koja se nastavlja, i da je to priča koja, i kad bi bio jedan posjetitelj, posjetiteljica u publici, treba da se nastavi. Znači, to je nešto što je nama nevjerovatno važno, jer se radi o jednoj inicijativi koja je zapravo odgovor i reakcija na potrebe. Prvo na naše potrebe, a onda i na potrebe tih naših vršnjaka, vršnjakinja koji su se tokom godina promijenili, odnosno postaju sve mlađi i mlađi. Tako da, kad je inicijativa rezultat onoga, mislim, kad jedna inicijativa se razvije od onoga što zaista želite, mislim da je tada entuzijazam i energija koju ulažete u tome znatno veća. A kako uspijevamo, mislim, ne znam je li uspijevamo ili ne uspijevamo. To je zaista tema o kojoj se treba popričati i porazmisliti malo izvan ovih festivalskih dana. Zato što svake godine činjenica je da krećemo iz početka. I zato i kažem, ne znam koliko uspijevamo ili ne uspijevamo. Jer nekako pravo ljudski svake godine izađe sa svojim programom, ali s druge strane, osim podršku redovnih partnera, mi nismo nekako uspjeli da uđemo u tim nekim krugovima državne administracije gdje će neko to prepoznati kao inicijativa koja je važna za ovaj grad. Mislim, ne znam ni te inicijative koje su prepoznate kao potencijalni partneri, odnosno partneri, da li neko smatra da je to tako zato što su važni ili su to neke incidentne odluke, neću da ulazim u tome, ali od javnih institucija mi imamo jedino podršku Fondacije za kinematografiju. Sve ostalo su ambasade, Fondacija za demokratiju iz Vašingtona je naš, kako bih rekla, glavni partner i tu to je organizacija koja daje 80% budžeta ovog festivala i ne samo festivala, već i svih naših programa tokom godine. A ostalo su mali partneri koji pokriju, ne znam, ove godine značajna podrška dolazi od Austrijske ambasade koja nas podržava u tom austrijskom dijelom programa. Brazilska ambasada koja podržava jedan jako važan film na festivalu, Martirio. Tako da, eto, radi se o tim nekim incidentnim partnerstvima i tako svake godine. To oduzima jako puno energije. Energija koja bi bila puno pametnije da se usmjeri ka programskom razvoju, kreativnom. I s tim u vezi sad ću preći na taj drugi dio pitanja. Pomenuli ste koliko je teško u smislu programa. Zapravo to je nama užitak. Razlog zbog kojeg radimo sve ovo što radimo jeste zato što uživamo da razvijamo platformu koja donosi upravo jedan program koji inače u Sarajevo ne bi se desio. Tako da najveći programski izazov jeste šta ne selektirati, a ne šta selektirati. U tom smislu sigurno dobijate veliki broj filmova. Šta je ono što je nekakav ključni koncept u smislu, dakle, upravo te selekcije i onoga što ulazi u, dakle, u nekakvom estetskom, ali i u socijalno-društvenom smislu u program Pravo ljudski film festivala? Da, pa tu su diskusije se odvijaju u nekoliko smjerova. Znači, prvo se radi ta nekakva priselekcija koja obično uključi 200 do 300 filmova koji su iz različitih razloga važni. Iz te prve selekcije najvažnije za tim jeste da opipamo temu s kojom ćemo se baviti ove godine. Nakon toga već se, hajmo reći, pola toga nekako se smjesti i glavna, najvažnija i možda najžustrija diskusija jeste ta zadnja selekcija kada se program čisti sa nekih 100 filmova na 40, 50, 80 maksimum. I tu se vodimo od nekoliko stvari. Prva stvar je hrabrost. Hrabrost autora i autorice u estetskom, odnosno formalnom smislu i u sadržajnom smislu. Ako već imamo luksus da ne donosimo odluke na bazi sponzorstava, na bazi zabave, na bazi mogućnosti filma da privuče publiku, onda želimo da budemo baš hrabri i da pokažemo nešto što inače niko ne bi mogao zamisliti da vidi u kinu. Sa ovim možemo i završiti naš razgovor. Hvala vam što ste gostovali u našem magazinu i želim vam mnogo uspjeha u budućem radu. Hvala puno i vama. Sedmicu na izmaku u Sarajevskom Bosanskom kulturnom centru obilježio je sajam knjiga koji organizuje u saradnji sa BKC-om zajednica izdavača Bosne i Hercegovine. Istražili smo šta je bilo u fokusu ovog praznika knjige te koliko su građani zainteresovani za ovakve sajamske manifestacije. Sajam knjige u Nišama treći put je organizovan sa ciljem da se knjizi vrati društvena važnost. Strukovno udruženje domaćih izdavača i nakladnika pokušava ovom manifestacijom otvoriti prostor za nove modele i prakse u kulturnom polju. Za Borisa Maksimovića iz banjalučke izdavačke kuće Imprimatur sajam je protekao uspješno. Iako nam kao izdavačko kuće ovo drugi put da se pojavljujemo na Kunu, prvi put sam ja ovdje lično došao. Prošle godine, nažalost, nisam bio u prilici i moram reći utisci s ovog, za mene prvoga, inače trećeg Kuna, su više nego pozitivni. Svi su komentari samo da posjeta nije bila kao što je možda očekivano, ali ja mislim da od većine ljudi koji su došli, zapravo ogrom procenat onih koji su kupili neku knjigu, tako da ja vidim po prodaju naših izdanja ne mogu da ne budem zadovoljan. Osim profesionalnih izdavača, u Nišama su se pojavili i nezavisni autori koji do čitalaca pokušavaju doći putem samizdata. Pisac Saša Đino kaže da su sajmovi idealna mjesta za nezavisne autore koji sa ulice prelaze u prostor organizovan za prodaju knjiga. Sajam je inače kao format najbolji za pisce koji se odluči za samizdat, zato što ja inače knjige prodajem samo iz ruke u ruku, to što podrazumijeva prodavanje knjiga na ulici, a bilo koja vrsta sajma je znači mjesto gdje se okupljaju ljudi strogo zbog knjiga, i onda mi je lakše nešto ponuditi nekome koji je to došao otvorenijeg uma, naravno, za knjige, dok je na ulici vašar, kom je god priđem, velika je šansa da ga knjige uopšte ne zanimaju. Koncept knjiga u Nišama počiva na sintezi sajamskog i festivalskog programa, pa su se publici u Sarajevskom Bosanskom kulturnom centru predstavili neki od najrelevantnijih domaćih i regionalnih autora. Iako problemi sa kojima se suočava izdavaštvo nisu nestali, zajednica izdavača i nakladnika Bosne i Hercegovine čini male korake kako bi se situacija popravila. Brašno, šećer, celofan, plastelin, samo su neki od proizvoda koji su bili pred objektivom Vanje Lisac i dobili neke nove vrijednosti. Fotografije sa izložbe Faces nastale su posljednjih godina kao rezultat velikog entuzijazma umjetnice i njenih bliskih saradnika. U čemu su našli inspiraciju, saznajte od same umjetnice. Fotografkinja Vanja Lisac je u okviru svoje izložbe lica, koja je postavljena u fotogaleriji Jelićeva u Sarajevu, izložila 22 svoja nekomercijalna rada. Na ovim fotografijama kao efekat je koristila različite materijale poput brašna, šećera, plastelina, odnosno ono što joj je bilo dostupno, proizvodeći time iznimno zanimljive fotografske rezultate. Čenard Rijković me je kontaktirao, on inače vodi ovu fotogaleriju Jelićevu u javnoj ustanovi CKM i objasnio mi da on radi na principu svaki mjesec izaberu fotografa koji ima svoju samostalnu izložbu i da bi voljeli sa mnom da radi, to je da ja imam svoju samostalnu izložbu ovdje. Znači, rekao mi je da trebam izabrati neki 22 rada, što je bilo jako teško, jer ovakvih radova imam oko 700-800, to sam te kasnije vidjela i tako je sve krenulo. Lisac ističe povodom ove izložbe da su posrijedi radovi koje je radila samo za sebe, sa svojim saradnicima iz entuzijazma, a da bi pokazala šta mogu i šminka, i svjetlo, i fotografija, i frizura, i koliko je svaki od tih segmenata za fotografiju bitan. To su neki radi koji sam ja radila za njih, možda jedan rad od prije 10 godina, većina su od prije 5-6, neki od prije godinu, dvije, znači u nekom periodu od 10 godina, radu koji sam ja radila za svoju dušu, iz čistog entuzijazma sa svojim saradnicima koji su prije svega moji prijatelji, Maja Koristović šminka i Ensar Devežbegovića frizura i drugi naravno ljudi, ali oni su uvijek tu nekako najčešće u 95% fotografija, oni su dio tog tima. Radovi ove fotografkinje objavljivani su u mnogim uglednim modnim magazinima, a pred njenim objektivom stajale su mnoge poznate ličnosti. Izložba će u Centru kulture i mladih općine Centar Sarajevo biti izložena do kraja godine. Vrijeme zime je i period smoga. Tada nas najčešće upozoravaju da smanjimo kretanje. Šta je to zapravo smog i kakve čestice ga čine te koliko je opasan, saznajte u prilogu Minuta za nauku. Neki gradovi imaju ograničen protok vazdušnih strujanja jer se nalaze u kotlinama okruženi brdima i planinama, te je normalno da se uslijed nekih atmosferskih prilika stvara magla u kotlinama. Međutim, kada se u toj magli zbog niza naših aktivnosti nađu još i čestice čađe te niz drugih polutanata, magla postaje smog. Smog je smjesa raznih polutanata koja se stvara pod određenim atmosferskim uslovima. Ova smjesa uključuje čestice veličine 2,5 do 10 mikrona. Ove čestice u ovisnosti o dijametru skraćeno se obilježavaju kao PM2,5 i PM10. Na zdravlje smog djeluje tako što izaziva iritaciju disajnih puteva, kašalj, pogoršava zdravlje oboljelih od astme, izaziva oštećenje pluća pri dugotrajnom izlaganju, iritira oči, može izazvati upale očnog kapka i oka te iritira kožu i povećava rizik obolijevanja od karcinoma. Trudnice koje su izložene smogu mogu roditi djecu sa defektima, autizmom i smanjenom tjelesnom masom pri rođenju. Glavni izvori čestica i gasova koji stvaraju smog su individualna kućna ložišta, koja koriste takozvana prljava goriva, pogotovo ugalj niže kvalitete, zatim automobilski izduvni gasovi i industrijski gasovi. Gradovi koji su okruženi planinama su izloženi i fenomenu temperaturnih inverzija, kada je na planinama zrak nešto topliji i stvori kao jednu vrstu omotača koji ne dozvoljava da se zrak sa manjih nadmorskih visina diže. Upravo taj zrak sa nižih nadmorskih visina je zagađen i onda se stvara dušek zagađenog zraka koji nema kuda da ide i ostaje danima u gradu. Mjere kojima se može ublažiti ovaj problem su ograničavanje upotrebe vozila koja imaju visoke emisije štetnih gasova, rad na projektima energetske održivosti kao što je utopljavanje zgrada i sistemsko zagrijavanje, prebacivanje na grijanje koje je manje štetno po okolinu, insistiranje na energiji vjetra umjesto termocentrala, čuvanje šuma, insistiranje na nižim cijenama električne energije i plina za domaćinstva kako bi grijanje na struju ili plin bilo jeftinije, insistiranje na efikasnijem gradskom prevozu te postojanje zona u gradovima gdje nije dozvoljeno kretanje automobila, kontrolisanje gradnje objekata u skladu sa ekološkim standardima i bez remećenja protoka vazdušnih struja. Bio je ovo Kun u novom ruhu. Tone i tone kulture donosimo i narednog petka. Doviđenja.